I nastavit ćemo s kazališnim minutama i to vratit ćemo se u prošlost 71 godinu. Gotovo je oksimoron. Zagrebačko kazalište mladih je staro. Da. 71 godinu. Ali su mladi gosti zato. moraš paziti. Dobre Šarić, Kukuljica, dobro jutro. Dobro jutro, poštovani. I Dani Šaban, također dobro jutro. Dobro jutro. Dvoje glumaca koji su, dakle, članovi... Među mlađima. Među mlađima. Ko je prije došao u ZKM od vas dvoje? Pa skoro zajedno... Kad si ti ušao? Od 89... Zapravo za vrijeme Smogovaca, ne? Radio sam još, ma nema veze sa Smogovcima. Oko 80. sam radio dvije predstave. 89. sam počeo ponovno raditi honorarno. 92. sam ušao u angažman. Na plaći, ali si na daskama tamo tutnjao ranije, dakle. Da, dok nisam, malo sam plutao 80. ali sam i prije već radio. I doplutao. Prva glavna uloga je bila u ZKM-u. Ti si, Doris, koliko je tamo? Ja sam od 92. Da, 91. sam počela igrati, 92. sam ušla u angažman. Malo sam se dvoumila, hoću, neću, ali hvala Bogu da sam rekla hoću, jer bi bila nezaposlena glumica danas. I kako danas? Kako je danas stanje, da. Kako je danas stanje Zagrebačkog kazališta mladi? Koliko ima mladi? Pa, ja mislim, fantastično. Ima nas 32. Evo, prije dva tjedna su u angažman ušli dvoje mladih glumaca, Mateo Videk i Milica Manojlović, naši novi članovi, tako da smo tu brojku zaokružili na 32. Još uvijek je sinergija, veselje i predanost radu, ono što je davno Božena Begović kad se osnivalo tako je, kad se osnivao PIK, to znači Pionirsko kazalište, ona je negdje u tim svojim biliškama zapisala da treba njegovati zajedništvo, da svaki detalj čini kazalište i u tom zajedništvu nekako ona kao da je anticipirala ono što će Zagrebačko kazalište mladih do dan danas pratiti kao ansambl koji raste u zajedništvu. Bez lažne skromnosti citirat ću Doru Ružnjak-Podolski s kojom smo sad osvojili u zadnje dvije godine pregršt nagrada, koja za nas kaže u smislu tog zajedništva da smo endemska vrsta. Rijetko opstali na ovom tržištu kulture. Spomenula si PIK, ti si Dubrovkinja, dakle učilište, kazališno učilište, plesno učilište, sastavni dio Zagrebačkog kazališta mladih još od 48. Jesi ti pikovsko dijete? Ne, baš ja sam 3 mjeseca prije prijemnom ošao kao da vidim malo kak to funkcionira život kazališta, nisam imao čak ni jedan nastup. A to inače jako su dobri. Ali naravno me jedan profesor koji me poslije strašno volio, da me nije htio primiti, da je rekao šta ćemo još to i te pikovsku djecu uzima. A poslije sam mu bio najdrži student. A vi ste jako vredni još uvijek, ovako, u dobrim ste godinama, 71, mislim, kazalište, a još uvijek vredni puno predstava radite. Da, jako puno predstava. Ove godine smo, sezona je otvorena sa probom orkestra koju je režirao Edvin Liverić po filmu Fellinija, u čuvenom filmu. Nakon toga je René Medvešek postavio Huddersfield, predstavu koja se bavi temom ovog poraća i te izgubljene generacije koja je, evo, trbuhom za kruhom do dan danas po svijetu. Original tekst je srpski, ali ga je Zajec adaptirao i smjestio u Karlovac. Da, nakon toga smo imali autorski projekt Arpada Schillinga, vrlo zanimljivu predstavu Pansion Eden i nakon Pansiona Eden Mladež bez Boga, autorski projekt Boruta Šeparovića, i sad je nedavno bila premijera Eichmana u Jeruzalemu, autorski projekt Lorencija i cijelog ansambla. Mislim da je to osobno meni nešto što me jako pogodilo i mislim da je užasno vrijedno da se bavimo tim temama. Znači, evo, sav repertoar nekako je ove godine, ali ono najdirektnije povezan sa našom sadašnjošću, sa ovim trenutkom u kojem živimo, sa svim tim traumama. Propitivali su redatelji na razne načine i mislim da zaista ZKM u tom smislu
nudi nešto što ostala kazališta nemaju toliko ideje. Tako je, vi nemate lektirne naslove, odnosno uvijek propitkujete suvremenost ili ako već je nešto dio nekakvog klasičnog repertoara. Da, neki kažu da smo kao lijevi, ja se onda užasno naljutim i kažem nismo, samo smo angažirani. Imaju dvije lijeve noge, to. Bavimo se problemima koji tu postoje, mi ih ne rješavamo, nismo ni političari, ni ovo, ali ukazujemo na probleme, recimo takve repertoar kuće. Da, uvijek ste angažirani, ali je se sjećate nekih velikih glumaca koji su dolazili, gostovali još ogroman vas broj. Ili redatelja koji su... Ogroman je broj. Ja prvo sad ne bih željela da ovo prođe... Ali neka tebi koji su da bili. Evo, ne bih željela da ovo prođe da ne spomenem nešto što je meni užasno bitno. Kad sam došla u angažman, dočekali su nas naši divni kolege koji su pikovci stari, gospođa Slavica Jukić, Jimmy... To su naši temelji, naravno Davor Borčić koji je mlađi, koji je ušao u angažman, Zdenka. Oni su zapravo prenijeli nama, koji smo sad već, ono, tako reći, pred penziju, prenijeli to zajedništvo. To je užasno bitno. A kad ste pitali za taj broj umjetnika, to je nešto što se bi trebalo, ne znam, 7 emisija cijelih Dobro jutro da se nabroje svi. Od Pera Kvrgića, Vanje Draha, Ane Karić, Relje Bašića, Sven Lasta, Sven Lasta, Sven Kacikovic, dakle svi. Dakle, svi su. Dok ZKM nije imao svoje prostore, a jako dugo vremena je trebalo dok ZKM ne dobije dvoranu od 87. od Univerzijade. Tad smo dobili Istru, a prije toga je bio po malim prostorima u Preradovićevoj i tako mučili smo se, pa sav taj trud svih ravnatelja i glumaca koji je bio uložen da se pokuša naći prostor je nagrađen, jer smo dobili najljepšu dvoranu, ne samo u Hrvatskoj nego i šire. Zaista smo gostovali dosta i vani i rijetko koja dvorana može konkurirati pozornici. Velika je ako rukometno igralište, ali se osjećaš kao da si na dlanu. Kao na dlanu ti je, da. Pamtiš li neke zanimljive preobrazbe, odnosno koji su ti likovi bili posebno intrigantni koje si igrao u svojoj dugoj karijeri od 70 godina? Sad se mogu sjetiti samo zadnje ovog luđaka. Pa dobro, to je. Koleričnog iz Huddersfielda. Ali ne znam šta, najveća transformacija mi je bila u Alan Fordu, ali Doris je bila još veća transformacija. Broj jedan. Ona skroz, jel? Tako da... Dobro, dosta je bilo transformacija. Dosta je bilo i poznatih redatelja koji često gostuju i ne samo domaći, nego i strani redatelji koji rade. Tako je. Ono što je u temeljima nekako... govorimo o povijesti kazališta od prije 30 godina, to su Paolo Mađeli i Janu Škica. Oni su baš ugrađeni nekako u temelje, ali naravno tu su se okušale i ove novije generacije, pa recimo cijela ta generacija Frljić, Anica Tomić, Kuspahić, Saša Božić, oni su svi u ZKM-u. Sad Torbica. Torbica. Evo sad je Anastazija Lea Fleger napravila Junake Pavlove ulice, Aco Švabić će sada raditi vrlo mladi redatelj novu predstavu. Dakle, ima ih i bit će ih još novi sad. I sigurni su u vašim rukama. Još kao neafirmirana i sad kad je već. To će biti u vijestima iz kulture, ali prvo ćemo pogledati normalne vijesti. Hvala vam puno. Hvala vama. Evo ga, ljudi.